Dobro jutro i vama u Zagrebačkom studiju, dobro jutro svim našim gledateljima iz Rijeke. Evo, želimo vam prikazati, odnosno barem reći nekoliko, izdvojiti događaja na koje možete ići danas, ali i ovoga vikenda. Započnimo sa taekwondo natjecanjem, šestim grobnik kupom, koji će okupiti oko 200 natjecatelja iz cijele Hrvatske. Također na Riječkom lukobranu sutra s početkom u 14 sati pa do 16.30 započinje završnica najluđega plesa na lukobranu, gdje će se predstaviti najbolje plesne skupine iz Rijeke. Sve završava atraktivnim plesom na svili, na dizalicama na samome lukobranu. Dođite, pogledajte, uživajte. Pozivamo vas i na Trsatsku gradinu, gdje će ovoga vikenda održati se Malik Fest, festival mitova i legende Istre i Kvarnera. Sve ono što ste željeli znati o mitskim bićima i legendama na sjevernom Jadranu naučit ćete na Trsatskoj gradini. Sa događanja i u subotu i nedjelju započinju u 14 sati. A dodajmo i jedan književni projekt koji će se održati u prvoj Hrvatskoj riječkoj gimnaziji Line, koji se održava u suradnje sa srednjim školama u Zagrebu, Sarajevu, Beogradu. I tom prigodom u 18.30 danas će prvu Hrvatsku riječku gimnaziju posjetiti poznata i nagrađivana spisateljica Tanja Mravak. U Selcima pozivamo vas ovog vikenda na festival Jagoda, a Eko Kamp Glavotok na otoku Krku prezentirat će i predstavit će svoje vrhunske krčke delicije poput maslinovog ulja, žlahtine, krčkog pršuta i sira. Tom prigodom će na plaži Glavotok biti podignuta po 6. puta plava zastava. A zašto smo mi ovdje u Rijeci ispred riječkog HNK Ivana Plemenitog Zajca? Pa zato što će uoči večerašnje izvedbe popularne i hvaljene opere Don Giovanni predstaviti se riječki ugostitelji, i to sa zalogajima koji su spravljeni od autohtonih proizvoda. Više zna naša gošća Tanja Babić iz turističke zajednice. Dobro jutro. Evo, dobro jutro vam želim. Znači, večera se riječka gastroscena sljubljuje sa kazališnim daskama. Znači, jedan zaista izniman gastro spektakl. Biti će postavljena gastropozornica ispred zgrade Hrvatskog narodnog kazališta, tako da će posjetitelji moći uživati u zaista iznimnim delicijama koji će spraviti riječki ugostitelji. Znači, sam program počinje u 19 sati, kada će ispred kazališta moći se kućati zaista gastronomske delicije Kvarnera i sami posjetitelji koji su kupili ulaznicu za operu Don Giovanni, moći će tijekom stanke opere Don Giovanni kušati zaista vrhunske delicije. A sam program, znači, traje do nekih 21:30, 22 sata, kada će definitivno nudimo jedan veliki gastronomski doživljaj. Ali ono što je važno za naše gledatelje napomenuti, da sav prihod i sva sredstva idu za pomoć socijalnoj samoposluzi. Tako je. Znači, ovoga puta riječki ugostitelji odlučili su se na jednu humanitarnu notu. Znači, sav prihod ide korisnicima socijalne samoposluge. Zalogaj će se prodavati po cijeni od 10 kuna. Sa nama će biti isto tako i predstavnici udruge Žlahtina, tako da ćete moći uživati i vinima otoka Krka. I evo, definitivno mislim da je ovaj dobar razlog za jedan poziv za svih da dođu ovdje kod nas na Kvarner i u kazalište Hrvatska plemenitog Zajca. Tako je. Evo, mislim da je ovo bio dobar poziv. Znači, uživajte i u operi, ali i u druženju i delicijama, i ne zaboravite, pomoći ćete socijalnoj samoposluzi u Rijeci. Toliko za naše prvo javljanje. U drugom javljanju malo ćemo se baviti sportom, košarkom i odlazimo do Opatije. Toliko. Dobro jutro iz opatijske dvorane Marina Cvetković, gdje će ovog vikenda, odnosno već je i danas, jako živo i uzbudljivo. Naime, održava se 27. po redu All Stars Zagreb košarkaški turnir. Okupit će se veterani, mladi i stari veterani, a više će mi reći naši današnji gosti. Robert Jurković, dobro jutro. Dobro jutro. I gospodin Ante Vlašić iz organizacijskog odbora All Stars Zagreb turnira. Što nas sve očekuje ovih 3 dana u Opatiji? Pa, pardon, 4 dana, jer imamo od četvrtka, jučer smo krenuli na večer. Ove godine, nažalost, zbog recesijskih problema nismo okupili toliki broj ekipa kao što je bilo dosadašnjih godina, ali ipak 23 ekipe koje smo skupili je to najveći broj dosadašnjih ekipa koje je skupio jedan turnir održan u Hrvatskoj. A budući su međunarodni turnir, imamo i ekipe ove godine, nažalost, samo iz Slovenije, ali
i to nam daje jedan dignitet našem turniru. Pa evo, ja bi to najavio da gledatelji, ukoliko mogu doći, od danas imamo od 15 sati, početak utakmica, 16 utakmica je danas na programu, a sutra krećemo već u 11 sati i zamolio bih, ako mogu doći, u nedjelju su finala. Osim finala imamo jednu revijalnu utakmicu, to su Hrvatske legende, gdje će u 13 sati i 30 minuta početi ta utakmica na čelu sa Mihovilom Nakićom, Nikolom Plećašom, Matom Skelinom, Veljkom Vršićom, Zdravkom Brodulovićom, da sad ne nabrajam i za nekoga ne bi ispustio, Aramisom Naglićem, košarkaške legende, jednom riječju, i na čelu njih će biti trener Mirko Novosel, naš jedini trener koji je ušao u Hall of Fame, znamo što isto znači u kuću slavnih ući netko, to je stvarno pozivnica jako dobra. Da. Znači u nedjelju u 13 sati, ali kažemo još jednom, znači ovdje će se okupiti košarkaše 35+, 42+ i 50+. Znači za svakog ponešto. Suorganizator Old Starsa je i opatijska udruga Marinovi prijatelji. Ili tako? To je znak sjećanja na Marina Cvetkovića, Opatica, branitelja, prvog branitelja koji je pao u Domovinskom ratu i sportašu iz grada Opatije. Kako ste se odlučili i popularno, odnosno omiljeni su ovi turniri i vaša udruga se bavi konstantno ovako sportskim događajima. Da. Prije dvije godine bivši košarkaši koji su igrali zajedno sa Marinom i koji smo bili zajedno na ratištu s njime u Lici, odlučili smo napraviti uspomene na našeg Marina, udrugu Marinovi prijatelji, koja će se baviti, znači, sportskim manifestacijama i organizacijom sportskih turnira i kampova. Pošto ja gospodina Antu znam već duže vrijeme, došli smo na ideju da ovaj turnir zbog ovakve prekrasne dvorane, a i dvorane koju imamo u blizini Matulja, jer je prošle godine isto organizirano ovaj turnir isto se održava i u Matuljima, došli smo na ideju da ovaj turnir, znači, prebacimo u Opatiju. To što se tiče ovog turnira, ali uglavnom sve je rekao Ante. A ja bih samo rekao, udruga Marinovi prijatelji je prošle godine organizirala, znači, turnir Boris Lazarin, za isto nažalost za jednog našeg člana koji je isto Opatijac. Znači, imamo kadetski turnir u 6. mjesecu i Frendađo kamp sa, znači, trenerima, američkim trenerima koji dođu ovdje, inače moji kolege, 7 dana u 7. mjesecu. S time da smo ove godine zajedno, žao mi je što nema Aramisa Naglića koji je sprečen poslovnim obavezama, probat ćemo turnir Marino Cvetković spojiti sa riječkim turnirom i napraviti po uzoru na nogometni turnir Kvarnerska rivijera, turnir Kvarnerska rivijera Marino Cvetković koji bi bio izuzetno jak, po meni jedan od najjačih u Europi. Puno planova, puno događaja, da. Sve u znaku košarke. Evo, nadamo se da je ovo bio dovoljan poziv, znači već od danas možete doći u Opatiju u dvoranu Marina Cvetković, ali pozivamo vas posebno na onu košarkaških legendi u nedjelju u 13 sati. Možete vidjeti na internetskim stranicama, bit će i uživo prijenosi preko interneta. Evo toliko za naše ovo drugo javljanje. Ja ću sad probati jednu tricu zabiti, ali sumnjam da će otići. Toliko za ovo naše drugo javljanje. Doviđenje iz Opatije.